Jedan pred nama ispunjen je zanimljivim i atraktivnim programima u Varaždinskoj županiji. U četvrtak tako počinje 20. međunarodni festival Čipke u Lepoglavi, o kojem ćemo više doznati od našeg večerašnjeg gosta, gradonačelnika Lepoglave, gospodina Marjana Škvarića. Dobar vam dan. Pozdrav i vama. 20. festival Čipke. Puno je već prošlo vremena, puna dva desetljeća okupljati Čipkarice u Lepoglavi. Kako je zapravo osmišljen ovogodišnji program festivala? Što donosite? Što će biti novo? Evo prije svega uvijek izražavam svoj i zadovoljstvo što kao ograničeni grada lepove mogu biti e, domaćin e, prije svega svjetskim čipkaricama e, bez kojega sve to skupa ne bi bilo. O ono naročito e, posebno zahvala mojim čipkaricama koji su svojom aktivnošću, evo djelovanjem samo i prenijele e, tu tradiciju i zadržale za iduće naraštaje. 20. je festival čipke e, koristimo po tome da zaista pokažemo da će tih dana lepova biti centar čipkarstva a ne samo e, Hrvatske nego i Evrope. Je, zahvaljujući čipkarstvom i tim festivalima stekli smo mnoge prijatelje. Ti prijatelji će biti e, kod nas u Lepoglavi, devet zemalja ove godine koje imamo i naravno iz Hrvatske će biti sva čiparska središta e, na prezentaciji svojih prekrasnih e, čipaka. Mi ćemo to iskoristiti da izmenimo iskustva, da zaista dokažemo da preko čipke smo promijenili Lepoglavu, da zaista postajemo grad kulture, grad rukotvorstva, a ono što, što je bitno, grad tradicije. A tradicija je ono što imate i prenosite sa koljenom na koljeno. Još jedan put zahvaljujem se pred svega našim čipkaricama. Zahvaljujem se također i pokroviteljima, pre svega predsjednici Republike, također i ministarstvima kulture, turizma, poljoprivrede, naravno Vrljanskoj župani i visokom pokroviteljstvu i povjerenstvu za UNESCO. Jer ipak lepo je na UNESCO listi nematerijalne kulturne baštine. Ono što također želim reći da imamo i ove godine grad partner, to je kraljevina Belgija, koju smo odabrali ne samo zbog toga što je ona već dugi niz godina prisutna na našem festivalu, nego zbog toga što ove zaštićene čipke koje danas imamo, to su barokne čipke, su uzor bile čipke iz Brisela, odnosno Belgije. A i Belgija će se iskoristiti da se u cijelini prikaže ne samo lepoglavi, nego cijelom našem kraju, na način da će osim modne je također i imat ćemo i Klaverski koncert i prekazati i ostale detalje. To su njihovo belgijsko pivo, čokoladu, praline, vafle i naravno iskrizit ćemo za jedno lijepo i dobro druženje. Predstavili ste jednu knjižicu u kojoj ste pobrojali sva događanja. Dakle, startate u četvrtak i trajete sve do nedjelje Evo, četvrtak je svečano otvaranje, petak nastavljamo još jednom atrakcijom, a to je da ćemo napraviti milenijsku fotografiju, Imaćemo ćemo kazališnu predstavu e, dalje nastavljamo e, prezentacijom svih tih e, naših izložaka e, čip e, država koje će biti na našem e, festivalu e, tu bi spomenuo da ćemo još i napraviti jednu atrakciju a to je da ćemo pokazati igru e, čipke i svjetlosti na fasadi našeg samostana jer većinom se e, taj dio festivala odrađuje i u samostanu Pavlini, prvo gimnazija, gimnazije sveučilište zaista s i itekako možemo reći da postajemo grad kulture u punoj mjeri. Koliko otprilike posjetitelja imate godišnje na festivalu? E, nekoliko tisuća posjetitelja e, koji e, dolaze organizirano, a puno više njih dolazi u tom dijelu e, koji i kasnije e, prosjećuju naše galerije i izložbene prostore e, čipaka koje imamo e, kako lepoglaske, tako i ono što nam ostaje s fundusu koji su nam poklonili sva čiparska e, sedišta. To znači puno ili malo, ali generalno baviti se kulturom nije jednostavna stvar. E, a da, nije jeftino? Nije ni jeftino i tu zaista tražimo uh, pomoć uh, osim lepolave koji zaista u punoj mjeri uh, financira i radi na njemu uh, pomoć županija pomoć resornih ministarstva i države mislim da to svima nama u interesu da to itekako ono smo rekli ne samo lepoglave nego i cijele hrvatske kakva je budućnost lepoglavske čipke imate svoju školu vjerujem da imate i mladih koji se vole baviti ovim tradicionalnim uh, poslom možemo tako reći iako nimalo lako ne izgleda ali itekako je proizvod lijep i vrlo zapravo cijenjen pa kada govorimo o cjelokupnom čipkarstvu, odnosno tradiciji i kulturi grada Lepoglave, možemo reći da evo, ovo, učenje čipke se već uči dječjeg vrtića, e, nastavlja se dalje učenje u josnu školu četvrtog razreda, e, imamo također organizirane i škole za čipke, da to bude zvanje, imamo organizirano čiparsko društvo koje se bavi promocijom naše čipke, čiparska zadruga koja gleda ono gospodarski segment, e, festivali su ti koji zaista na nacionalnoj i svjetskoj razini promoviraju ne samo tradiciju kulturu i čipkarstvo, ali kruna svih aktivnosti, ono što želimo, to je da napravimo centar za posjetitelje gdje bi na jednom mjestu bilo svata tradicija i baštna i kultura, opet gledamo cijele Hrvatske i da nam to bude jedna dobra položična osnova za razvoj turizma, razvoj gospodarstva i ostalog dijela. Mi smo već napravili prve korak i imamo idejno artonsko rješenje, sad radimo na izradu glavnog projekta, dobijemo građansku dozvolu i da ga apliciramo prema fondovima Europske unije.

Do centra ostaje nam festivali, dakle poziv našim gledateljima. U koje vrijeme je najbolje doći ovako ako neko se baš ne može planirati kad je predstava ne znam ili mimo hod koji je recimo u nedjelju u 14 sati. Može li tijekom dana doći? Uvijek će ga nešto zanimljivo dočekati. Pa naravno, ono što smo zacijeli taj festival ipak od četvrtka kada je samo otvaranje u 19 sati, od petka, subote, nedjelje su otvorene sve te izložbe. Biće lijepo ga zavidjeti pre svega naše lepoglaske čipke i svih čipaka iz cijeloga svijeta. Biće puno toga lijepo za vidjeti, za čuti, okusiti i mislim da će se isplatiti kako doći u Lepalov. Na kraju krajeva mi u Lepoglavi, mi Zagorci i uvijek očekujemo sve naše goste i prijatelje toplog otvorenog srca i evo pozivamo ih na lijepo druženje. Hvala vam lijepo i naravno mi ćemo biti ovdje. Hvala i vama. A hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Do sutra i novog dnevnika VTV televizije. Doviđenja.